Dakle, mi smo uputili, jedina smo politička opcija zapravo koja se potrudila u ovog rebalansa proračuna, dali smo cijeli niz amandmana koji se tiču života, dakle, naših ljudi u svim krajevima Hrvatske, od infrastrukture do pomoći osobama sa posebnim potrebama, dakle, mislili smo na sve, ali evo, nažalost, vladajući su to sve odbili i naravno, naš stav će biti takav da ćemo morati odbaciti i glasovati protiv ovog rebalansa proračuna. Imali smo najbolju volju, ali nažalost, niti jedan naš amandman, koliko ja znam, nije prihvaćen. Da, upravo to. Dakle, 117 amandmana, MOST imao najviše stotinjak, od toga od svih amandmana trećinu je dao gospodin Bulj. Kakva je to poruka prema vama? Pa uvijek ista poruka. Dakle, tu nam poruku šalju već godinama, ali mi njima šaljem određene poruke i evo, drago mi je da je u Šibensko-kninskoj županiji danas konstituirana županijska skupština, jedan anti-HDZ blok. I evo, nadam se da će se to dogoditi u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kad ste reći u Splitsko-dalmatinskoj županiji, malo prije gospodin Škoro je komentirao situaciju. Koliko sam shvatio, kaže da mu je gospodin Kukavica prihvatljiv, ali nisu Kerum i gospodin Ranko Ostojić. I još kaže praktički da MOST želi zapravo cijeli teret prebaciti na Domovinski pokret. Dakle, tu vidim jedno licemjerje i dvostruke kriterije. Dakle, evo, u Šibensko-kninskoj županiji je Domovinski pokret danas zajedno sa SDP-om digao ruke za Stipu Petrinu kao predsjednika županijske skupštine. A u Splitsko-dalmatinskoj županiji im je problem dignuti ruke za jednog čovjeka koji dolazi baš s ovog spektra koji bi trebao pripadati njima, koji je hrvatski branitelj, pripadnik 4. gardijske brigade. Ovdje je očito riječ da je Domovinski pokret u Splitsko-dalmatinskoj županiji nešto dogovarao s HDZ-om. Sjetite se da su nas zvali da zajedno s njima podržimo HDZ, Sanadera i Bobana. Mi znamo što su ta dvojica ljudi i općenito što je ta stranka napravila i Dalmaciji, Dalmatinskoj Zagori. Prije će nam se desnica osušiti nego što ćemo ih podržati. Dakle, Domovinski pokret nas je zvao u koaliciju s HDZ-om. Mi smo to odbacili, a oni su imali priliku podržati promjene, podržati neovisno Ivicu Kukavicu, ali to očito ne žele napraviti. Vade se sad na to da će i SDP kao dignuti ruke za Kukavicu. Pa šta njih briga, ko će još za Kukavicu dignuti ruke, mogu dignuti i HDZ-ovci i svi ostali. U Šibensko-kninskoj županiji očito ne smeta SDP.